Jutro malo toplije, pretežno vedro, oko rijeka i po kotlinama, ponegdje magla. U prvom dijelu dana toplo i sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Popodne postepeno na oblačenje od zapada koje će do večeri zahvatiti većinu prijedjela. U noći ka ponedjeljku na zapadu će početi slaba kiša. Dnevna temperatura danas je bila od 14 do 19, dok će sutra biti od 15 do 20, u višim prijedjelima od 10 stepeni. U ponedjeljak prije podne na sjeveru i zapadu oblačno sa kišom. Tokom popodneva slaba kiša se premješta ka jugu i istoku. Do večeri suvo u većini predjela. Maksimalna temperatura od 12 do 18 stepeni. Utorak u prvom dijelu dana oblačnije i uglavnom suvo, slaba kiša će padati ponegdje na jugu i jugoistoku. Tokom dana prijatno toplo u sunčane periode i promjenljivu oblačnost uz temperaturu od 11 do 17 stepeni. U srijedu ujutro oblačnija, tokom dana sve toplije u sunčane periode i malu do umjerenu oblačnost uz temperaturu od 15 do 21 u višim predjelima od 10 stepeni Celzusovih.